Ja sam Ante Baraba iz Pagljuha koji se danas zove Paljuh. Krenija sam put Splita zbog moga koke. A ja sam krenija u sred ujutro, sad sam tu di jesam, hvala Bogu, još je lipo vrijeme pa ću ja to izdržati. Osim tri žulja i promjene tenisica, malo otoka, drugi tegoba nema. Moj je cilj doći na Poljud, a nadam se da ću uspjeti doći na utakmicu, nikad se ne zna jer moje zdravstveno stanje je jako.